Hoće li tko za mnom, kaže Isus, ako tko hoće za mnom, tko želi neka ide za mnom, jer je Bog dao čovjeku slobodu da sam odlučuje o svojoj sudbini. Bog nas je bez nas stvorio, kaže Augustin, ali nas ne može bez nas spasiti. Bog može sve, ali ne može prisiliti čovjeka da ga slijedi. Ako čovjek želi slijediti dole, on slijedi i dole. Znači, ako želi slijediti Krista gospodina, koji je potpuno nešto suprotno od idola, koji je neokaljan i jaganjac, svet, nevi, neokaljan, odjeljen od grešnika, uzvišeniji od nebesa. Ako želi slijediti njega koji je uzvišeniji od nebesa, onda može, jer je njegova sloboda u njegovoj ruci. On sam odlučuje. Znači, Bog je htio da čovjek bude slobodno biće, da bude sličan Bogu, jer Bog je sama sloboda. Ali sloboda za dobro, tako je čovjek predviđen da koristi svoju slobodu, da se neprestano opredjeljuje za Boga, za Krista, za ljubav, za radost, za mir, za dobra djela, da se neprestano raduje Bogu i njegovim dobročinstvima. Isus kaže, ako tko hoće za mnom, sveti Ivan Zlatousti kaže, ko ne bi slijedio nekoga koji ti kaže, pođi za mnom i daću ti puno zlatnika, ogromna bogatstva. Tako kaže sveti Ivan Zlatousti, samo glup čovjek ne bi slijedio takoga. Zato piše u Svetome pismu, po naravi su glupi ljudi koji ne upoznaše Boga. Po naravi su glupi ljudi koji ne upoznaše Boga, darovatelja svih dobročinstava. Tko ne bi slijedio Krista kad nam on daje život vječni? Gospodine, ti imaš riječi života vječnoga. Kome da idemo, kaže Petar, ti jedini imaš riječi koje daju život vječni. Ti jedini daješ Duha Svetoga koji obnavlja čovjeka, koji čovjeka čini novim, koji ga pobožanstvenjuje, koji ga posvećuje, koji ga usrećuje. Ti jedini daješ Duha Svetoga koji preobražava sve ljudske situacije. Znači, Bog nas može osloboditi od svakoga zla, piše u knjizi mudrosti. Bog može svako zlo preokrenuti na dobro, kao što je smrt Kristovu preokrenuo uskrsnuće u slavno kraljevanje. Znači, Krist kraljuje ne samo kao Bog, nego i kao čovjek, kao Mesija, kao Spasitelj, kraljuje nad nebom i nad zemljom. A izgledalo je kao da je sve izgubljeno, čak su ga i svi učenici napustili. Kod križa umro je, dakle, gotovo potpuno napušten. Kasnije se vratio Ivan, pa je bio sa Marijom Magdalenom. I tu je bila Gospa koja je jedina do kraja vjerovala i svojom vjerom je nosila crkvu koja se rađala. Sve izgledalo izgubljeno, ali nakon tri dana Gospodin je uskrsnuo. Treba, kaže, da pođem u Jeruzalem, da pretrpim mnogo od starješina, glavara svećeničkih i pismoznanaca, vidite ko su najgori, dakle, da bude ubijen i treći dan da uskrsne. Znači, najgori su oni koji su na najvišim položajima, najčešće, iako ima iznimaka, najčešće je to tako, zato što oni imaju najviše prilike za grijeh. Dok ovi mali ljudi, oni nemaju toliko prilike za grijeh. Zato piše u Svetome pismu, moćnici će biti moćno kažnjeni, a maleni su oproštenja dostojni. Znači, kad se neko penje na neke visoke stepenice, bilo to u političkom životu, bilo to u crkvenom životu, treba paziti da bude besprijekoran. Jer ako nije besprijekoran, onda će imati velike prilike za krađu, velike prilike za koje kakve nemoralne radnje i za koje kakve grijehe. Zato, dakle, mi molimo Gospodina,
učini me dostojni moga poziva, učini me dostojni moga staleža, učini me dostojnim kršćanstva. Kao što je Bog preokrenuo Kristovu sudbinu iz smrti, uskrsnuće i slavno kraljevanje, tako svaki naš križ može pretvoriti u uskrsnuće. Tako i današnja blaženica koju slavi crkva, engleska žena Margareta Ward, koja je umrla za Krista 1588. kada je Henri VIII. 1537. odvojio crkvu katoličku koja je u Engleskoj od Vatikana, od Rima, od Pape i proglasio je anglikanskom crkvom, dakle, i proglasio se da je on šef te crkve i zato što mu Papa nije dao odobrenje da uzme drugu ženu. Onda su počeli veliki progoni pravih katolika, pravih vjernika, a jedna od njih je bila i Margareta Ward, koja je pomagala jednome svećeniku koji je bio u zatvoru i pomogla mu je i da pobjegne. On je uspio pobjeći, ali nju su uhvatili jer su sumnjali da bi to mogla biti ona koja mu je pomogla. I na koncu je završila na vješalima na Tiburnu. Tiburno je jedno mjesto gdje je otprilike jedno stotinu proglašenih blaženika i svetaca dalo svoj život za Krista. To je u jednom dijelu Londona, tamo blizu Hyde Parka, i postoji danas samostan časnih sestara koje imaju vječno klanjanje na tom mjestu, otprilike jedno 50 metara udaljeno, gdje su baš bila vješala koja su čekala katolike, gdje su katolici bili strašno progonjeni. Neki nisu bili ubijani, nego su im sve oduzeli imanje, nisu imali gdje biti i niko ih nije smio primiti k sebi. Znači, živjeli su na ulicama i podigli su šatore, nešto kao danas beskućnici, ali ovi beskućnici, oni to svojevoljno rade uglavnom, a ovi ne rade svojevoljno, nego su bili, znači, na razne načine su trpjeli, kao što u nekim zemljama i danas, recimo, neki biskupi, kad ih taj režim osudi, onda isto tako ih razvlasti, potjera ih na ulicu, ne zabrani da bilo ko ih prima u tim nekim diktatorskim zemljama, jer su velike kazne ako ih neko primi u svoju kuću ili ako im pomaže, tako da oni žive na ulici. Imate biskupa katolički koji žive na ulici. Tako, braće i sestre, mi nismo ni čuli uopće za progonstva. Živimo ko u hotelu A kategorije, ko u hotelu s 5 zvjezdica. Skoro svi živimo tako i još se tužimo. Pogledajte ova žena, koja je ona morala muke podnijeti, sad to nije ni za pričanje sve, dakle, i s kakvim teretom su je mučili stavljajući ih na tijelo i tako dalje, na koncu su je objesili. I ovaj svećenik koji je bio nekoliko godina u zatvoru i to strogim zatvorima, čudnim zatvorima, punim vlage, punim zime, punim ko zna čega, punim mržnje. Dakle, koliko su ti ljudi pretrpjeli za Krista, ti sveci, a mi se tužimo na najmanju malenkost, ne možemo ni jedan dan u tjednu postiti, bilo o kruhu i vodi, bilo da ne jedemo meso i jaja i mlijeko i da ne pijemo alkohol, to je već isto dobar post, to je crkveni post. Dakle, ništa praktično ljudi slabo čine i uopće ne čine pokoru za svoje grijehe, za one grijehe koje su radili ili koje možda i sad rade, a da ne govorimo o ljudima koji žive u teškome grijehu i koji su udaljeni od Boga. Mi, braćo i sestre, zato Isus kaže, tko hoće spasiti život svoj, izgubit će ga. Tko izgubi život svoj, poradi mene, naći će ga. Zato što kad neko krene za Kristom, on zapravo piše u katekizmu, on živi životom askeze i životom mrtvljenja. Znači, odricanja od puno toga, od puno užitaka. Što uopće današnji kršćani gotovo da ne mogu ni shvatiti što su sve činili pravi sveci, pravi kršćani, pravi blaženici, koje sve askeze, koja sva odricanja, koje sve postove, koje sve su si muke sami zadavali da ne bi živjeli, da ne bi došli u vječne muke, da ne bi, dakle, izgubili svoju dušu.
Jer kaže Isus, što vrijedi čovjeku da stekne čitav svijet, a duši svoje naudi? Što vrijedi da je neko kralj? Što vrijedi da je neko predsjednik? Što vrijedi da je neko bogataš? Što vrijedi da neko ima 5 kuća od po 2 miliona eura? Što mu to sve vrijedi ako ne spasi dušu, ako ne dođe u raj? Ili što će čovjek dati u zamjenu za život svoj? Božja logika je drukčija od ljudske logike. Ljudska logika je samo da se što više ima, što više uživa, da se bude što slavniji, da se bude što veći u ljudskim očima, a Božja logika je posve drugačija, da se dadne život svoj da za drugoga, kao što je to učinio gospodin Isus. A Petar ga je odvraćao, jer je Petar razmišljao po ljudskoj logici. Znači, mi ne možemo biti vjernici ako ne razmišljamo po Božjoj logici, jer Isus mu je rekao, nosi se od mene, Sotono, jer ti nije na pameti što je Božje nego što je ljudsko. Isus kaže, ono što je uzvišeno u ljudskim očima, to je gnusno pred Bogom. Znači, neko je slavan, to je sve gnusno pred Bogom, to je gnusno sve pred Bogom. Nego uzvišen je samo onaj koji je pobožan. To je uzvišeno pred Božjim očima, onaj koji je pobožan, onaj koji je moralan, onaj koji je pošten, onaj koji traži Boga, onaj koji ljubi Krista gospodina koji je danas za nas dao život svoj. To je uzvišeno pred Bogom. Jer ova ljudska mudrost, kaže sveti Jakov, ona je ljudska, zemaljska i đavolska. Znači ono razmišljanje po ljudsku. To je sve đavolsko i to je sve zemaljsko, kaže sveti Jakov. Vjera se uči, braćo i sestre. Nije vjera dana da sad neko odjednom sve zna, nego malo po malo čita sveto pismo i otkriva što Bog govori. Malo po malo čita katekizam katoličke crkve, ovaj novi što je izašao 1983. pod Ivanom Pavlom II. I onda vidi što crkva naučava, kako crkva tumači sveto pismo. Onda čita živote sveta se da vidi kako su to živjeli najbolji kršćani, kako su to živjeli sveci, kako su to živjeli blaženici, blaženice i muškarci i žene i vjernici, laici i svećenici, i biskupi, i redovnici i redovnice. Znači život, i onda se izabere nekog duhovnog vođu da nas vodi kroz kršćanski život, zato što ne možemo sami prispjeti u raj, jer kao što postoje stručnjaci u drugim stvarima, tako postoje stručnjaci u duhovnom životu, jer su velike zamke na putu posvećenja i to se može samo izbjeći tako da nas neko duhovno vodi. Ako idemo sami, onda riskiramo da nas đavao vodi, jer ne možemo sami sebe voditi, zato što je Bog to tako htio. On ima svoje sluge po čitavome svijetu, on ima svoje pomagače, on ima svoje apostole, on ima svoje proroke, on ima svoje izabranike koji ga poznaju i koji mogu druge dovesti u raj. Kao što je rekao sveti Ivan Vianney onome dječaku koji ga je dočekao, kojega je on slučajno vidio, zapravo kad je ulazio u svoj župu, pa ga je pitao di je crkva, di je župni stan, onda je mu je taj dječak objasnio, a on je rekao, ti si meni pokazao to, ja ću tebi pokazati put u raj. Naravno, ako ga bude slušao taj dječak, onda će mu pokazati put u raj. Tako, braćo i sestre, Petar je bio sa Isusom 3 godine i još uvijek nije shvatio božansku logiku. Još uvijek nije shvatio da Krist nije običan čovjek. Ako i umre, on može uskrsnuti. Zato kaže Isus, ja imam vlast da položim život svoj, imam vlast da ga opet uzmem. Mi slijedimo takvoga gospodina. Mi smo se odlučili slijediti Krista. Hoće li tko za mnom? Ako tko hoće za mnom, ja ću mu dati, kaže gospodin, velika bogatstva, ja ću mu dati život vječni. Tko ide za mnom, imat će svjetlost života. Tko ide za mnom, imat će radost života. Tko ide za mnom, imat će bistru pamet, imat će bistru inteligenciju. Tko ide za mnom, imat će život u izobilju.
Jer ja sam došao da moje ovce imaju život, da imaju čudesan život, da imaju život u izobilju. Gospodin nas želi zavesti, kako kaže prorok Jeremija u današnjem čitanju, time Gospodine zavede i dadoh se zavesti. Nadjačao si me i svladao si me. Gospodin je taj koji je pun ljepote, pun miline, pun veličanstva. On je sve bogatstvo, bez njega nema ništa dobra. Jedini nas on može zavesti na ispravan način kad nam pokaže bljesak svoje ljepote, bljesak svoje dobrote i ljubavi, bljesak svoga veličanstva, onda se mi uhvatimo u tu zamku i slijedimo ga. On nas nadjača i svlada nas. Kao što kaže Augustin, Gospodine, ti si vikao i probio si moju gluhoću, zabljesnuo si me svojim božanskim svjetlom. Tako je ovdje Jeremija, Gospodine, ti me zavede. Ali kad nas Gospodin zavede, onda kaže dalje Jeremija, sada sam svima na podsmijeh, iz dana u dan svatko me ismijava. Znači, prave kršćane, prave svece, ljudi ismijavaju, jer oni su uvijek u većini, oni koji idu krivo, oni su uvijek u većini. Kad progovorim, moram vikati, navještati, moram nasilje, propast. Vidite kako je prorok u teškoj situaciji, stalno mora ići protiv struje. Kako kaže na drugom mjestu Jeremija prorok, da što si me rodila majko, da se borim protiv čitavoga svijeta. I to kaže i sveti Ivan Zlatousti, crkveni naučitelj, da je svijet jako zaražen, da Bog šalje proroke u jako zaražen svijet i šalje proroke da se bore protiv čitavoga svijeta, kaže dalje sveti Ivan Zlatousti. Nije se lako boriti protiv čitavoga svijeta, zato je potrebna velika božanska snaga, neizreciva snaga. Ali Bog nam šalje svoje anđele, Bog nam šalje snagu s neba. Piše u knjizi Otkrivenja, u jednom trenutku piše, pojavi se jedan snažan anđeo i rasvijetli se čitava zemlja po njemu. Znači, jedan snažan anđeo, samo jedan anđeo, a ima ih mirijade, mirijada. Dakle, jedan snažan anđeo, po njemu se zasvijetli čitava zemlja. Tako jedan snažan kršćanin, po njemu se zasvijetli čitava zemlja. S jedne strane, braćo i sestre, Bog čini se, kao što sam ja poznao jednog svećenika, Italijana, gdje sam studirao, on je bio jako dobar, jedan profesor, bio je izvredno dobar prema nama, Hrvatima, a inače bio ovako fina duša. Međutim, on je govorio da se njemu čini kao da stalno Bog viče nešto, kao da se stalno Bog nešto dere, kao da stalno prijeti, kao da stalno je nervozan. Tak se njemu to činilo i na koncu nije dugo živio, valjda nije mogao izdržati, jedna ta nježna duša ima puno protivština, to samo oni hrabri mogu, jaki, izdržati sve te protivštine, sve te strahove, sve te prijetnje i tako dalje. Ali s druge strane, možda nije dovoljno spoznao da je Bog nije samo tako, nego da je Bog prije svega nježnost i milosrđe. Zato kaže psalmista, o Bože, Bože ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim. Tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Vidite što je Bog. Bog je ljubav. Njega žeđa naša duša, makar mi toga nismo uvijek svjesni. Žeđa ga naše srce, jer on je kao zemlja, mi smo kao zemlja suha, žedna, bezvodna. Ljubav je tvoja bolja od života. Njegova ljubav je bolja od svega ovoga što mi vidimo i što mi živimo. I mi ga želimo slaviti. Želimo gledati njegovu moć i slavu. I tada će nam, piše dalje u psalmu, duša biti kao sala i mrsa sita, hvalit ću te kliktavim ustima. Duša se moja k tebi privija, desnica me tvoja drži. To je ono što kaže sveti Ivan od križa, kada budeš shvatio da si ti sam s Bogom na ovome svijetu i kad izabereš Boga za zaručnika, za vođu, za prijatelja,
onda ćeš iskusiti pravu radost, onda ćeš iskusiti pravi mir. I onda dalje nastavlja Ivan od Križa, sveti Ivan od Križa, crkveni naučitelj, karmeličanin 16. stoljeća, Španjolac. Dalje nastavlja da kad budeš promatrao sve kao postrance, kad se ne budeš zabadao u tuđe živote, u tuđa dijela, u tuđa razmišljanja, onda ćeš naći mir u Bogu. Znači, ljudi se zabadaju, oni se brinu ne samo za sebe, ne samo za svoju obitelj, nego za cijelu Hrvatsku, za cijeli svijet. Pa to oni imaju kapacitet da se brinu za cijeli svijet. I to je jedan običan čovjek, ima kapacitet da se brine za cijeli svijet. Ima možda papa, ima možda biskupi, pa čak i svećenici, jer svećenik dobije jednu posebnu snagu kojom on zapravo raspolaže, to je božanska snaga i njemu to ne škodi, mnoge stvari mu ne škode, jer ima jedan obrambeni mehanizam snažan, ali nemaju to svi, nisu svi svećenici, nisu svi, dakle, mogu možda i oni koji su blizu svećenika, koji imaju povjerenja u svećenički red, koji znaju da je to jedan veliki Boži dar, ali nije to samo tako što ljudi non stop gledaju vijesti iz Australije, tam gori Australija, ovom gori u Americi, ovom, to non stop gledaju i stalno to zlo primaju, oni misle da je to tak normalno živjeti, stalno primati zlo čitavoga svijeta, ovamo atentat, onamo atentat, onamo... To svi gledaju, non stop, stari, mladi i oni koji su pred smrt, oni još uvijek to gledaju, još uvijek ih to zanima. A piše u Svetome pismu da pravednik zatvara oči da ne gleda zlo, zatiskuje uši da ne čuje o krvoproliću. Tak piše, da pravednik zatvara oči da ne gleda zlo, zatiskuje uši da ne čuje o krvoproliću, oni stalno traže krvoprolića. Tak sam jednom ja živio u jednoj kući gdje je bio jedan vratar, onda je on stalno čitao crnu kroniku. Kad god dođeš, on čita crnu kroniku. Stalno večerni list, stalno crna kronika. I zamislite kako to mora biti težak život. Stalno crnu kroniku. Kak je neko nekoga ubio tamo u Srbiji, vamo u Mađarskoj, vamo u Austriji, neki serijski ubojica i on to stalno čita. Tako mnogi ljudi čitaju najprije crnu kroniku jer ih privlači zlo. Ali nas privlači ljubav Božja. Ljubav je Božja bolja od života. On je u stanju tvoj život učiniti lijepim. Jer piše u knjizi mudrosti, još jednom ponavljam, on je kadar svako zlo pretvoriti u dobro. On je kadar sve naše krive putove popraviti. On je kadar, dakle, sve što je loše pretvoriti u dobro zato što je on Bog. Ako se čovjek pokaje, ako se dobro ispovijedi, ako ga slijedi, ako ne živi u teškome grijehu, ako ga traži svim srcem, Bog će mu dati da ga nađe po njegovom sinu Isusu Kristu u Duhu Svetome. I onda će ga čovjek slaviti za života, u njegovo će ime ruke dizati. Duša će mu biti kao sala i mrsa sita, hvalit će ga kliktavim ustima. Kršćanski život je nešto veličanstveno, najljepša avantura. To je punina života. To je, dakle, ono po kome živi čitav svijet. Znači, kad se nađe neki dobar kršćanin, dobar katolik, dobar svećenik, dobar redovnik, dobar biskup, onda od njega živi čitav svijet. Od onog što on prima u molitvi, ogromnu Božju milost, ogromnu Božju ljepotu, to sve se širi na sve one koji ga vole i na čitav svijet. Zato iz crkve katoličke, od crkve katoličke dolazi dobro svim ljudima, svim vjerama, svim, dakle, pojedincima, jer sve dobro je u Bogu, sve dobro je u Kristu, sve dobro je u katoličkoj crkvi koja to širi na sve druge vjere, na sve druge denominacije, kršćanske i druge, i na sve ljude dobre volje. Tako da nama izgleda čudno kako to ljudi uopće mogu živjeti. Niti se ispovijedaju, niti se pričešću, niti znaju za Krista, niti uopće štuju Boga. I oni imaju nekakve radosti. Jedino radosti nemaju oni koji psuju Boga. Non stop psuju Boga, ti su već u paklu. Znači, oni nemaju nikakve radosti. Ali ovi neki normalni ljudi, jer morate znati, u većini svijeta ljudi ne psuju Boga. To samo u nekim balkanskim zemljama ljudi psuju Boga. Inače, ne psuje se Bog.
odete u Ameriku, odete bilo gdje, pa ćete vidjeti da uglavnom se to ne psuje. Možda neki pojedinac, ali uglavnom ne. Ne ovako masovno kao u ovome narodu. To ne možete nigdje sresti i nekim susjednim narodima. Znači, samo ovdje. To je najgore što postoji, znači, non stop. Vi tu izađite od 7 ujutro, vi ćete čuti stalno psovke. To nigdje nećete biti na svijetu, da tako na trgu se psuje Bog, non stop se psuje Bog. Dakle, to je nešto, i zato mi se pitamo, kako to ovaj narod, šta to s ovim narodom? Vidite, uopće nema djece, izumiru, pa kako se uopće psuje Bog? To je ogromno prokletstvo, to je dakle sama muka. Uopće ne znam ko je te ljude rodio, kak ti ljudi uopće žive da stalno psuje Boga. Dakle, iz godine u godinu, non stop. Cijeli dan, dobro da moraju spavati, još bi i cijelu noć psovali da ne moraju spavati. Tako, braćo i sestre, mi smo kršćani, mi smo katolici, mi smo privilegirani. Nažalost, moramo gledati ovo zlo, jer kaže Sveti Ivan od Križa da ovaj križ, što Isus kaže, ako tko hoće za mnom, neka uzme svoj križ. Onda tumači Sveti Ivan od Križa, da, zapravo Sveti Ivan Zlatovosti, da taj križ, to je ovaj život među ljudima. Slušati psovanje Boga, to ti je najveći križ što postoji na ovome svijetu. To neke žene cijeli život slušaju stalno kako im mučuje Boga, i to su ko mučenice, i one stalno imaju križ, njima ne treba nikakav drugi križ, one ne trebaju nikakve posebne druge patnje da bi se spasili, samo trpje tako nešto. Tako, braći i sestri, i drugi grijesi, zato kaže Sveti Ivan Zlatovosti, što god si ti dalje, što god si ti više u Bogu, to te sve više to zlo pritišće, i to ti je križ, to ti je najveći križ što postoji na ovome svijetu. Ali Gospodin daje snagu, s jedne strane križ, s druge strane uskrsnuće, s jedne strane progonstva svijeta, s druge strane utjehe Božje. Ali veće su utjehe negoli križ, jer nitko ne može nadmašiti ljubav Božju. Kao što kaže Sveti Franjo Saleški, koliko god su velike tvoje patnje, daleko je veća ljubav Božja.